Na verziji Zemlje gdje divovski monstrumi poznati kao titani često vode bitke, King Kong živi na mjestu zvanom Šuplja zemlja. To je drevni podzemni ekosustav duboko unutar planeta s jedinstvenom gravitacijom i konstantnom radioaktivnom energijom koja omogućuje stvorenjima u njemu da evoluiraju do titanskih veličina. Jednog dana Konga progone divovski artedeogovi, pa se uputi prema rubu Litice gdje je pripremio zamku za zvijeri da upadnu u nju. Kong također baca deblo koje aktivira drugu zamku, uzrokujući padanje kamenja na njegove neprijatelje. Artedeogovi odbijaju odustati, pa Kong hvata jednog od njih i rastrga ga na dva dijela, ričući dok krv pada na njega kako bi dokazao da je on gazda tog područja. Prestrašeni, artedeogovi bježe. Nakon toga Kong se pere pod vodopadom i jede neprijatelja kojeg je ubio, gunđajući od boli kad otkrije da ima loš zub. Odjednom čuje rik u daljini i ometanje omogućuje ogromnom reptilu da mu ukrade meso. Kong se bori nekoliko sekundi prije nego što ga pusti, više zainteresiran za ono što je upravo čuo. Slijedi zvuk, ali pronalazi samo nasumičnu malu životinju, a ne više poput njega kako je mislio. U međuvremenu na površini, doktorica Aileen radi za Monarch, organizaciju koja prati globalne prijetnje koje predstavljaju titani. Ona ima poseban sustav za praćenje svih njih i osiguravanje da ne upadaju u nevolje. Aileen je zabrinuta za Konga jer potječe iz društvene vrste i ne bi trebao biti sam. Kad se pojavi loš monstrum koji uništava grad, legendarni Godzilla izlazi iz svog doma u oceanu da se bori protiv njih i zaštiti čovječanstvo. U Rimu, divovski pukoliki monstrum počinje terorizirati ulice i Godzilla odmah napada, uništavajući neke zgrade u procesu. Nakon što je bacio zvijer naokolo, Godzilla je čini da eksplodira svojim atomskim dahom. Slavi pobjedu s rikom i odlazi drijemati u Koloseum. U postaji Monarch u Šupljoj zemlji, istraživači otkrivaju teška energetska očitanja koja dolaze iz ponora iz Kongove zamke za artedeogove. Aileen je odmah obaviještena o tome i leti do pristupne točke Šuplje zemlje na Barbadosu, gdje joj direktor Kempton pokazuje prilično visoke šiljke u njihovom senzorskom nizu. U međuvremenu, u akademiji baze Monarch, Ilenejna usvojena kćiđija osjeća vrtoglavicu na satu. Zatvara oči i ruke joj se same kreću dok snijeg počinje padati unutar učionice. Odjednom ima viziju koja uključuje Titani i učiteljica je budi, samo da bi otkrila da je nenamjerno napravila crteže po svom školskom radu i klupi. Nakon nastave, Đija mora očistiti svoju klupu i učitelji govore Aileen da Đija ima problema s uklapanjem. Koristeći znakovni jezik, Aileen pokušava razgovarati s Đija, koja samo kaže da je zabrinuta za Konga i da se ne osjeća kao da pripada površini. Ispostavlja se da je Đija posljednji član plemena IWI sa otoka Lubanja, Kongovog izvornog doma. Kasnije kod kuće, Aileen shvaća da Đijini crteži odgovaraju šiljcima iz sensorskog niza. U isto vrijeme u Šupljoj zemlji, nepoznati titan uništava ispostavu. To uzrokuje da se Đija probudi iz noćne more i Aileen mora obećati da s njom nije ništa loše. Sljedeći dan Aileen putuje u Miami kako bi pronašla konspirativnog podsastera Bernija, koji joj je prije pomagao s titanima. On pristaje ponovno se udružiti s njom pod uvjetom da smije posjetiti Šuplju zemlju. U tom trenutku, Aileen prima obavijest o još jednom energetskom porastu koji čak i Godzilla osjeća. On odmah napušta Rim kako bi potražio izvor, uništavajući više zgrada putem. U isto vrijeme, pristupna točka se otvara i svi u bazi paničare, ali to je samo Kong, koji traži pomoć sa svojim zubom. Dok znanstvenici daju Kongu sedativ, veterinar Trapper preleti svojim posebnim zrakoplovom i koristi ga da izvadi Kongov loš zub, zamjenjujući ga vrlo jakim metalnim protezom. Nakon toga Bernie govori Aileen da je shvatio kako svaki šiljak odgovara titanu koji se pojavljuje na površini. Njegova analiza zaključuje da je ta energija poziv u pomoć iz Šuplje zemlje. Kempton ovlašćuje tim da ode tamo, pa pilot Mikel vodi Aileen, Bernia, Trappera iđu u svom vrlo naprednom zrakoplovu i slijede Konga kada ponovno skoči u pristupnu točku. Putovanje je puno ludih svjetala i drhtanja koje Bernija čini da se osjeća kao da je napušen, ali je prilično sigurno i uskoro stižu u Šuplju zemlju. Skupina vertacina počinje letjeti u njihovoj blizini, pa Trapper objašnjava da su bezopasni i aktivira kamuflažu na brodu kako bi se uklopili. U međuvremenu, tim Monarch žuri u Francusku, gdje je nuklearna elektrana u plamenu. Vojnici pronalaze divovske otiske šapa u blizini i otkrivaju da je Godzilla tamo, apsorbirajući svu radijaciju kako bi se napunio. Dok njegovo tijelo počinje svijetliti, avioni Monarcha dolaze ga pokušati zaustaviti,
ali Godzilla ih ruši prije nego što ih obori ispuštajući plavu energiju. Kempton obavještava Aileen da se Godzilla očito priprema za nešto, ali veza se ubrzo prekida zbog energije u šupljoj zemlji. Elaine tim stiže do ispostave Monarcha i devastirani su kada otkriju sve znanstvenike mrtve i zgradu potpuno uništenu. Na kamenim zidovima nalazi se krvavi otisak šape koji ne pripada Kongu, a Trapper kaže da je to poziv na rat. Pronalaze neoštećenu sigurnosnu kameru i nadaju se da će dobiti odgovore iz nje. Negdje drugdje, Kong uzima svoju sjekiru prije nego što skoči u ponor koji je stvorio prošli dan. Pronalazi hrpu sjajnih kristala, ali i kosti stvorenja sličnih njemu. Nakon što je čuo neke rikove u daljini, prelazi vodopad i otkriva neistraženo podzemno područje. Sjena se počinje kretati prema njemu i susreće mladog primata po imenu Suko. Kong mu pokušava prići mirno, ali Suko ugrize njegovu ruku i poziva još majmuna da napadnu. Oni obaraju Konga i brzo ga razoružavaju kako bi upotrijebili njegovu vlastitu sjekiru protiv njega, ali Kong je još uvijek jači i lako ih odbacuje. Kad Suko skoči na Kongovo lice, Kong ga hvata i koristi kao palicu za premlaćivanje drugih majmuna. Dok se bore, jedan od majmuna skoro pada s litice, ali Kong ga hvata i povlači na sigurno. Međutim, nezahvalni majmun pokušava uboli Konga koštanim bodežom, pa ga Kong nogom odgurne s litice. Posljednji majmun pokušava pobjeći u strahu, a Kong baca kamen na njega prije nego što pobjegne. Nakon toga Kong riče na Suko kako bi uspostavio dominaciju i pita odakle dolazi oštrica, pa Suko postaje njegov vodič. Na kraju Suko dovodi Konga do pojilišta da se napije dok se ponaša sumnjičavo. Odjednom iz vode izlazi gigantsko zmijsko čudovište i napada Konga, zarobljavajući ga svojim dugim tijelom da ga zgnječi. Suko odmah bježi, ali odjednom mu sjekira blokira put, ispada da je Kong lako odrubio glavu čudovištu. Tada se odmara kako bi pojeo zmiju i čak dijeli sa Suko, koji je iznenađen što ga hrane nakon što je Konga doveo u zamku. U zrakoplovu, Aileen pristupa snimkama sigurnosnih kamera i otkriva da je majmun uništio ispostavu. Odjednom energetski porast uzrokuje da njihov brod počne padati, ali srećom Mikkel ponovno preuzima kontrolu baš na vrijeme. Gia može osjetiti odakle dolazi porast, pa slijeću brodom i slijede njezine upute kroz džinglu. Trapper počinje osjećati nešto čudno i kaže da bi trebali okrenuti, ali Mikkel ga ignorira i najavljuje da je on glavni. U tom trenutku drveno stvorenje ga cijelog pojede i grupa bježi. Aileen pokušava pozvati pomoć, ali njezin uređaj ne radi. Nakon što su neko vrijeme lutali, Gia pronalazi neke stare ruševine koje izgledaju kao da pripadaju plemenu IWI. Na stražnjoj strani nalazi se velika struktura s ukrasom Mothre, kraljice čudovišta. Sjajna buba odjednom leži na trokut na zidu, pa Gia pritisne i uzrokuje izlazak vode. Slijede je kroz strukturu i pronalaze organsku zaštitnu zavjesu. Kad ju Trapper dodirne, počinje svijetliti i Gia je otvara da otkrije podzemni svijet. U Španjolskoj ljudi bježe u panici dok napunjeni Godzilla prelazi grad i vraća se u ocean. Podmornica Monarch prati njegovu putanju i zaključuje da ide u Arktički ocean gdje živi vrlo agresivni titan zvan Tiamat. Istraživači određuju da će, ako Godzilla ubije Tiamata, postati super napunjen. Nekoliko sati kasnije, podmornica Monarch stiže do Tiamatove domene i primjećuje da titanova energija iskrivljuje njihov radar. Odjednom svjetlost osvjetljava područje, to je Godzillin atomski dah koji uzrokuje ozbiljnu štetu podmornici dok uništava sloj leda kako bi probudio drugog titana. Tiamat brzo izlazi sjeći magenta i koristi svoje tijelo kako bi zarobio Godzillu, koji uzvraća ugrizom komada njegovog mesa. Tiamat odmah uzvraća ugrizom i Godzilla počinje puniti apsorbirajući njegovu energiju, uzrokujući atomski snop koji čak doseže površinu. Moćni Tiamat postaje suši, a Godzilla ulazi u njegovu džezbinu, gdje odmara dok upija svu energiju u tom području. Elaine tim čuje buku i odjednom ih okružuju ratnici s kopljima. Međutim, oni također prepoznaju Ju i odluče odvesti grupu sa sobom. Stižu do sjajne špilje i shvaćaju da je ovo cijela IWI civilizacija, koja međusobno komunicira putem telepatije. Na stropu primjećuju razne vrtložne portale koji bi ih potencijalno mogli odvesti širom zemlje. Vođa plemena dodiruje Gine ruke i oboje dijele sjećanja. Vođa pokazuje Gi život plemena, a Gia pokazuje svoj život na površini.
Vođa je zadovoljan i naređuje svojim stražarima da puste ostatak tima. Skupina je odvedena do kristalne formacije i Aileen shvaća da je signal za pomoć došao odavde. Poslali su ga velikim kristalom kako bi upozorili Godzilu na nadolazeću opasnost. Dalje u IWI hramu, posebna voda se izlijeva kako bi osvijetlila mjesto, otkrivajući IWI povijest na zidovima koju Aileen prevodi. Davno su veliki majmuni bili zaštitnici čovječanstva, ali nemilosrdni vođa poznat kao Scar King predvodio je vojsku majmuna kako bi pokušali napasti površinski svijet u ratu protiv Godzile i njegove vrste. Godzilla je intervenirao i zarobio Scar Kinga i njegovu vojsku u šupljoj zemlji kako bi spriječio daljnje napade. Međutim, ta opasnost će se vratiti i Godzilla se sada puni za to. Samo izravni potomak IWI će moći ponovno probuditi kraljicu Mothru kako bi ponovno donijela mir. U međuvremenu, Kong slijedi Suko na mostu napravljenom od kostiju i ulazi u vrlo vruće područje gdje je šokiran otkrivši druge velike majmune koji su držani kao robovi i prisiljeni na težak rad. Kada stražar kazni radnika, Kong dolazi pomoći i zaradi bijes stražara. Kong ga samo udari šakom i zahtijeva vidjeti čudovište na čelu. U tom trenutku izlazi Scar King i vidi Kongov metalni zub, pa se svi majmuni smiju. Tada Scar King pokušava kazniti Suko za dovođenje Konga, samo da bi radnik iz prethodnog slučaja ga branio. Scar King gura majmuna u jamu levi, Kong riče da se žali. Dolazi do borbe s Kongom koji koristi svoju sjekiru dok Scar King koristi bič napravljen od kralježnice drugog titana. Ovo oružje gotovo zadavi Konga, ali on uspijeva uhvatiti Scar Kinga i baciti ga dolje. Odbijajući izgubiti, Scar King koristi sjajni kristal na kraju svog biča i otkriva Shima, titana koji je prouzročio ledeno doba. Bič kristal uzrokuje Shimu mnogo boli, pa je prisiljen poslušati Scar Kinga. Shim izdiše ledeni snop prema Kongu, koji pokušava odbiti sjekirom. Međutim, snop je premoćan i obavija Kongovu ruku u ledu, uzrokujući mu promrzlen. Kong je preslab da se bori, pa ga Suko zove da ga vodi izvan špilje. Izbjegavajući još jedan ledeni snop, Kong uspijeva pobjeći dok mu drugi majmuni kradu sjekiru. Oni ga ubrzo počinju progoniti i Kong brzo bježi, oslobađajući zamku za zamkom kako bi srušio hrpu neprijatelja. Na kraju je zasut protiv kamene stijene, a majmuni izbjegavaju još jednu zamku, samo da bi kamenje svejedno palo i izdrobilo ih. Ispada da je Suko aktivirao zamku. Kong je još uvijek u boli, pa mu Suko pomaže da se kreće i zajedno dolaze vidjeti ljude, nesvjesni da je jedan majmun preživio i slijedi ih. U međuvremenu, Jia se povezuje s drugim IWI tineđerima i konačno se osjeća kao da pripada. Bernie snima sve što vidi, zadivljen IWI korištenjem kristala za izgradnju svoje civilizacije. Odjednom se začuje alarm, Rog i IWI žure otvoriti zavjesu, pronalazeći Konga s ozlijeđenom rukom. To vidi neprijateljski majmun, koji odmah odlazi kako bi izvijestio svog šefa. Scar King okuplja vojsku i vodi ih dok jaše Shima, spreman započeti invaziju dok Suko gleda izdaleka. Na Arktiku, Godzilla se budi i razbija led, pokazujući svoj novi magenta sjaj. Vrativši se Kongu, on je preslab i pada na zemlju, pa mu Jia pokušava reći da će se oni pobrinuti za njega. Trapper skenira ozljedu i najavljuje da je radio na uređaju zvanom Operacija Elektrana, koji je dizajnirao kako bi dao Kongu poticaj u slučaju da se pojavi još jedan moćni titan. Vraća se na uništenu ispostavu kako bi donio hrpu dijelova i otkriva ogromnu rukavicu koju stavlja oko Kongove ozlijeđene ruke. Kongu treba trenutak da se navikne na nju, ali ubrzo ponovno dobiva pokretljivost i udara u zemlju, zadovoljan rezultatom. U tom trenutku Suko dolazi upozoriti ih o Scar Kingovim planovima, pa Kong odmah skače kroz vrtložni portal kako bi se pojavio usred Egipta, oštećujući piramide i uzrokujući da ljudi padaju. U Gibraltaru, Godzilla čuje Kongovu riku i skače u more da ga pronađe. U isto vrijeme u šupljoj zemlji, IWI pripremaju Ju i djevojka prilazi velikom kristalu, koristeći svoju ruku da aktivira neku zlatnu energiju. Ovo budi Mothru, koja zahvaljuje Ji prije nego što odleti na površinu. Tada IWI počinju evakuirati špilju. Nakon što su uništili mostove svojim plivanjem, Godzilla stiže u Egipat, gdje Kong pokušava objasniti situaciju. Međutim, Godzilla misli da Kong želi napasti čovječanstvo i gura ga protiv piramida. Dolazi do borbe i Kong uspijeva zadati nekoliko dobrih udaraca, zahvaljujući svojoj mehaničkoj ruci. Tada hvata Godzillin rep i počinje ga vući prema portalu,
samo da Godzilla zasvijetli i ispali svoj atomski dah, uništavajući više piramida. Gura Konga dolje i ponovno se puni, ali ovog puta Motra se pojavljuje i gura ga natrag. Džija također dolazi i zajedno s Motrom koriste telepatiju kako bi konačno objasnili situaciju. Godzilla riče da se složi da se udruže. Elaine tim slijedi IWI do područja ispod piramida, gdje ulijevaju crvenu tekućinu u vodu koja uzrokuje pomicanje kristala. Nadaju se da će to stvoriti gravitacijski poraz koji će zadržati zle Titani. U tom trenutku Scar King probija zavjesu i ulazi unutra, tjerajući Shima da zamrzne kristale prije nego što uspiju dovršiti proces. Trapper ulazi u svoj zrakoplov i dovodi hrpu vertacina koji napadaju majmunsku vojsku bioelektricitetom. Srećom, Godzilla i Kong se pojavljuju i skaču u susret Scar Kingu i Shimu u isto vrijeme kad kristali oslobađaju porast. Gravitacija uzrokuje da Titani lete unaokolo, ali to ih ne spriječava da se napadaju kad god imaju priliku. Trapperov brod također skoro biva udaren, ali Motra dolazi zaštititi ih i portale. Neki majmunski vojnici pokušavaju se pridružiti borbi, pa Suko također skače, bacajući kamenje na njih kako bi ih držao podalje. Shim ispaljuje led na Godzillu i skoro ga zamrzava, međutim Motra ga odvlači i Godzilla razbija led svojim magenta nabojem. Zatim Motra hvata Trapperov brod i spušta ga dolje dok Suko gura majmunskog stražara do smrti. Kong ponovno uzima svoju sjekiru od neprijatelja i razmjenjuje udarce sa Scar Kingom i njegovim bićem, ali nažalost Kong ponovno gubi sjekiru kad se portal otvori i odvuče sve Titani u Brazil. Ljudi na plaži odmah bježe u panici dok valovi zamrzavaju, a Titani probijaju led. Scar King natjera Shima da oslobodi svoje ledene moći, uzrokujući da nebo postane crno prije nego što počne zamrzavati grad također. Odjednom Godzilla ispaljuje atomski snop na Shima u isto vrijeme kad Kong udara Scar Kinga, uzrokujući da izgubi zub. Borba se nastavlja među 4 Titana dok bacaju jedni druge unaokolo, uništavajući desetke zgrada. Nakon što Scar King baci zgradu svojim bićem, on i Shim napadaju Konga zajedno, tjerajući ga da koristi rukavicu kako bi se zaštitio od nadolazećeg ledenog snopa. U tom trenutku Godzilla se ponovno puni i ispaljuje na Scar Kinga, koji izbjegava napad i uzvraća svojim bićem. Godzilla ga hvata ustima i koristi ga kako bi bacio Scar Kinga dolje prije nego što ga slomi, uzrokujući da kristal padne. Dok Kong nastavlja biti pod Shimovim snopom, Godzilla ponovno puca na Scar Kinga, koji skače kako bi izbjegao i oporavio kristal, samo da bi mu Godzilla ispalio iz ruke. Tada Godzilla skače na Shima kako bi ga napao dok Kong i Scar King počinju boriti se za kristal. Odjednom se Suko pojavljuje sa sjekirom i razbija kristal, što šalje udarni val koji odbacuje sve Titani. Shim se brzo oporavlja i shvaća da više nije pod kontrolom Scar Kinga. Kada Kong i Godzilla počnu bacati Scar Kinga kao tenisku lopticu, Shim ispaljuje svoj ledeni snop i zamrzava svog ropca iz osvete. Sada Kong može baciti ga na tlo kako bi ga razbio do smrti dok Godzilla koristi svoj dah kako bi očistio nebo. S konačno završenom borbom, Motra vraća Džu natrag u šuplju zemlju i djevojka potvrđuje da želi nastaviti živjeti na površini sa Elaine. Motra popravlja zavjesu, a umorni Godzilla se vraća odmarati u Koloseum. Kong i Suko jašu Shima natrag do majmunskog plemena, gdje Kong zaslužuje zahvalnost robova i postaje njihov novi vođa.